I primijetite jednu stvar. Imamo 7 čakri. 3 su gore, 3 su dole, a u sredini je četvrta. Srce je vaš portal između donjih i gornjih čakri. Sad ćete vidjeti, znači ovo donje su povezane sa našim bivanjem u materijalnom svijetu. Ja imam pravo na postojanje, ja imam pravo na osjećanje, na prihvaćam druge ljude vezano za emocije i tako dalje. I onda treća čakra je pravo da djeluješ iz toga. Ali da bi to funkcioniralo i da bi ti osvijestio punu snagu svog bića, što znači aktivirao svih 7 čakri, moraš savladati ključni test. To je test srčane čakre, odnosno bezuvjetne univerzalne ljubavi. Odnosno prihvaćanja. Pa šta da je on druge vjeroispovijesti? Pa šta da je on šepav? Pa šta da je ona ružna? Glupa? Dakle, sad ti kažeš, ona je glupa. Ok, po čijem kriteriju? Kako je to Einstein lijepo rekao, jel te? A ako ćemo ribu procjenjivati po njenoj sposobnosti da se popenje na stablo, to je najgluplja životinja na svijetu. Jednako tako ako ćemo majmuna procjenjivati po sposobnosti da leti. Ne, vrabac bolji od njega. Po čijim kriterijima? Čim prosuđuješ druge, to polazi iz tebe. Znači da ti sam sa sobom nešto, ti sam sebe ne prihvaćaš. Kad riješiš to, kad počneš prihvaćati sam sebe sa svim svojim vrlinama i manama i sa tendencijom i iskrenom željom da se unaprijediš, da budeš bolji, da stvoriš harmoniju. Četvrta čakra je se radi o harmoniji. Onda si spreman ići dalje.